U županiji potvrđena 4 nova slučaja. Broj oboljelih od koronavirusa popeo se na 43. I u Dubrovniku se planira uvesti drive-thru testiranje. Od danas su skuplji duhanski proizvodi, alkoholna pića i zaslađeni sokovi. Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku vijesti Libertas televizije. Broj zaraženih u posljednja 24 sata narastao je za 4. Ukupan broj zaraženih u Dubrovačko-neretvanskoj županiji sada je 43. Epidemiološka slika i dalje je ozbiljna. Broj zaraženih raste, ali situacija je pod kontrolom. Valja jedino istaknuti da je od nova 4 slučaja, jedan vezan uz medicinsko osoblje Opće bolnice Dubrovnik. Dvoje naših djelatnika je pozitivno na virus COVID-19, jedan liječnik, kao što znate od prije, i jedna medicinska sestra. Novih kršenja samoizolacije drugi dan za redom nema, no i stožera upozoravaju. Dobili smo već neke informacije da se prema Konavlima, prema Gornjim Konavlima upućuju roditelji s vozilima i malom djecom kako bi uživali u snježnim radostima, što svakako ovo vrijeme nije niti dozvoljeno niti preporučivo. Prvi korak kod novozaražene osobe svakako je hospitalizacija, a odmah potom i pronalazak prošlih kontakata od kojih se osoba potencijalno mogla zaraziti. Dr. Lakić ističe kako je iskrenost ključ prevencije i nadodaje. Mi ne možemo za nikoga reći 100% da se on zarazio od nekoga, ali postoji velika vjerojatnost ako si bio s nekim, a ta je u bliskom kontaktu, a ta je dokazano pozitivno, da se vrlo vjerojatno od njega zarazio. Znači, uvijek govorimo s većom i manjom vjerojatnošću zaraze. Jel? Pojačanje u ovoj situaciji bit će i medicinska oprema koja je jutro stigla. Upravo je prije pola sata došla određena količina opreme koja nam je poslana od strane nacionalnog stožera. Isto tako, kao što ste istaknuli, mi smo uspjeli stupiti u kontakt s određenim firmama koje su rekli da su mogućnosti nam dostaviti opremu. Mi očekujemo do kraja tjedna isporuku 55.000 kirurških maski. Testiranje na virus COVID-19 za Dubrovčane i nije problem, no na Korčuli ili primjerice Metkoviću druga priča. Moraju za sada doći, kao što ste čuli, u Dubrovnik. Nadamo se vrlo skoro da će se moći testirati i u svojim domovima zdravlja, znači u Korčuli i u Metkoviću. Dakle, nikome nije to uskraćeno. Za sada je to Opća bolnica Dubrovnik, dok ne stvorimo uvjete za rad na terenu. Uvjeti na terenu uskoro bi se trebali stvoriti i u Splitu, kako bi rezultati uzoraka mogli stizati i prije. Na konferenciji za novinare danas je ravnatelj Županijskog zavoda za javno zdravstvo dr. Mato Lakić potvrdio kako se provode obuke djelatnika Doma zdravlja Dubrovnik, jer se planira uvesti drive-thru testiranje. Da, mi već radimo obuke djelatnika Doma zdravlja Dubrovnik. Planiramo uvesti ovaj drive-thru testiranje. Tako da, što se tiče toga, isto tako smo u pregovorima i sa, vidit ćemo, s Dom zdravlja Korčula eventualno i vjerojatno Dom zdravlja Metković. Pa naravno, treba određene uvjete, treba završiti edukaciju, ali evo, u tijeku su, kažem, Dubrovnik će vjerojatno prvi starta s time, a onda ćemo, pretpostavljam, i na ove dvije lokacije, tako da malo olakšamo samo uzorkovanje, naravno, i slanje dalje u Zagreb ili već gdje bude se testirao. Graditelji Pelješkog mosta donirali su 800.000 kuna i osigurali dodatne zaštitne maske. China Road and Bridge Corporation, izvođač i graditelj Pelješkog mosta, iznos od 800.000 kuna uplatili su na račun koji je Vlada Republike Hrvatske otvorila za uplatu donacija za pomoć u borbi protiv virusa COVID-19. Osim novčanog doprinosa, pobrinuli su se da u Hrvatsku stigne novi kontingent kirurških zaštitnih maski. Na paketima se uz nacionalne zastave ističe i poruka koja glasi: jedinstvo nas čini jačima. Dubrovačko primorje zasad je jedna od općina koja ne bilježi pojavu koronavirusa. Kako je stanje u Dubrovačkom primorju i kako je organiziran svakodnevni život, rekao nam je načelnik općine Nikola Knežić.
trenutna situacija je sad da u Primorju nema ni jedan evidentirani zaraženi, što nas veseli i što dokazuje da ove mjere koje provodi nacionalni stožer u suradnji sa županijskim i sa općinskim stožerom daju rezultate. Uvedena je interventna linija 871005 u javnom vatrogasnom postrojbi 24 sata za bilo kakve situacije koje bi iskočile iz ovih redovnih, znači da bilo što da se dogodi nešto, da treba civilna zaštita djelovati, znači ima stalna telefonska linija, općina radi smanjeno, ali mi smo tu u kancelarijama svako jutro, tako da i za propusnice, za sve ostalo i za sve informacije se mogu tu dobiti. Prema tome, one osnovna sredstva za život su osigurana, govorim od telefona do udruge Blage ruke koja je u kontaktu sa starima po selima, znači gdje su jedan dvoje starih po kućama, s njima se uredno kontaktira, ako treba nešto im se dopremi lijekova i hrane. Prema tome, posložili smo se kako treba i mislim da za sad sve funkcionira. Ono što brine mnoge je i što će biti poslije kad sve ovo prođe. Gospodarstvo je već sad na koljenima, plaće se u mnogim sektorima, u privatnom sektoru jedva isplaćuju. Kako je stanje kod vas? Pa evo da vam kažem, mi smo se uvijek ponašali manirom dobrog domaćina. Mi smo, ja mislim, prvi u Hrvatskom, znači već sredinom trećeg mjeseca, kad je prva odluka donesena da se ne ide u školu i u vrtić, mi smo već za treći mjesec svim službama općinskim i svim vezanim društvima umanjili plaću za 10% već za treći mjesec i odluku smo donijeli već za četvrti za 20%. Tako da to je bila prva mjera s kojom smo krenuli, što se kaže, ono od nas samih. Idemo i sad pripremamo za donošenje odluke, znači za privredne subjekte kojima je nemogućeno raditi će biti oslobođeni komunalne naknade za četvrti, peti i šesti mjesec. Znači najmovi za tvrtke koje ne rade će biti oslobođeni u ovom kriznom periodu 100%, a za one koji radu će biti isto oslobođeni 50%, zato što eto, bez obzira što radu, promet im je drastično smanjen i mogućnost rada je dosta umanjena. Načelnik Konavala poziva sve poduzetnike da pokažu solidarnost prema zaposlenicima, ali najavljuje i novi paket mjera pomoći. Nakon što je na prošloj sjednici općinskog vijeća usvojeno smanjenje plaća dužnosnicima i zaposlenicima općine Konavle, te svim zaposlenicima javnih ustanova i komunalnih tvrtki u njezinu vlasništvu, nakon što su ukinute naknade za rad upravnih vijeća i nadzornih odbora, na sljedećoj sjednici općinskog vijeća naći se novi paket mjera. Naime, načelnik općine Božo Lasić predložit će mjere koje će vrijediti dok traju izvanredne okolnosti uzrokovane pandemijom koronavirusa. Te mjere su obustava naplate javnih površina, obustava naplate svih prostora koje općina iznajmljuje, a koriste se za ugostiteljske djelatnosti, obustava naplate vrtića, a poništava se odluka sa pretprošlog općinskog vijeća općine Konavle o podizanju cijena usluga u domu za starije i nemoćne Konavle. Načelnik Klasić ovim je prilikom pozvao i sve privatne vlasnike poslovnih prostora da u ova teška vremena iskažu solidarnost. Također pozvao je sve ugostitelje da pomognu sezonskoj radnoj snazi isplatom makar minimalne plaće. Od danas su duhanski proizvodi, alkoholna pića i zaslađeni sokovi skuplji. Odluku o povećanju trošarina na duhanske proizvode, alkohol i alkoholna pića, kao i o visinama sastavnica za izračun posebnog poreza na kavu i bezalkoholna pića, vlada je donijela prije 10 dana. Procjenjuje se da bi kutija cigareta mogla poskupiti za 2 kune, alkoholna pića do 3 kune po litri, a sokovi ovisno o količini dodanog šećera. Sokovi koji ne sadržavaju šećer mogli bi pojeftiniti. Od trošarina su izuzeti vino i pivo, pa bi njihova cijena trebala ostati ista. Pranje ruku jedna je od glavnih mjera u sprječavanju širenja koronavirusa koji se prenosi kapljičnim putem. Provjerili smo i što se događa s našom kožom kod pretjeranog korištenja higijenskih sredstava i dezinficijensa. Iz potrebe, ali i straha koji nam se uvukao pod kožu, ruke peremo više nego ikad. Ruke moramo uvijek prati. Znači, ovo što se danas događa, znamo da se koronavirus zadržava na koži i to je dovelo do jedne situacije u kojoj ljudi možda i pretjeruju sa pranjem ruku, ali u svakom slučaju to nije loše. Ali što se s našom kožom događa kad je izložena više nego inače vodi i higijenskim preparatima koji ju troše?
Kad dolazi do pretjeranog pranja ruku sa neadekvatnim sapunima koje nikako ne preporučujemo, sa pretjeranom upotrebom dezinficijensa, može doći do oštećenja kože, odnosno razvija se iritativni kontaktni dermatitis. To je inače, ono što ja volim reći, kruh naš svagdašnji u dermatologiji, to je jedna promjena na koži koja najčešće se javlja na šakama i u principu je jedna od najopsežnijih, najpojavljivanijih bolesti, profesionalnih bolesti kože. One se u normalnim okolnostima javljaju kod zdravstvenih djelatnika, ugostitelja, frizera, građevinara, ali i kod domaćica. Zato je kožu potrebno pravilno zaštititi. To znači upotrebljavati zaštitne rukavice, to znači prati adekvatno ruke, ali i nakon toga adekvatno ih njegovati, odnosno aplicirati različite kreme. Pranje toplom vodom i sapunom ili dezinficijensi. Dovoljno je oprati ruke ako se peru po pravilima, znači 20 sekundi pod mlakom vodom sa tekućim deterđentima, dobro ih posušiti i nakon toga namazati. Ako niste u mogućnosti ili ste negdje vani, onda je dobro koristiti, pogotovo danas u ovoj situaciji, dezinficijense. A ovo su simptomi kontaktnog iritativnog dermatitisa koje ne smijete zanemariti. Takvi simptomi se očituju da koža postaje suha, postaje gruba, postaje crvena, dolazi do njenog ljuskanja, a mogu se javiti i ragade, odnosno pukotine, mogu se javiti čak i mjehuri. I ono što je možda najjači simptom, to je svrbež kože. Kožna barijera je oštećena. Takva koža više nema svoju osnovnu funkciju zaštite i kroz takvu kožu mogu nam ući virusi, bakterije, gljive i dovesti do virusnih, bakterijskih i gljivičnih infekcija kože, ali može doći i do ulaska alergena pa da se razvije i kontaktni alergijski dermatitis, što je onda i veći problem. Slušajte preporuke Nacionalnog stožera, budite odgovorni prema svom, ali i zdravlju drugih. Evo malo i dobrih vijesti. Bliži nam se Cvjetnica, a potom i Uskrs. Do pomica koje su zaštitni simbol Uskrsa na našem području danas je teško doći. Ali obitelj Miletić iz Župe Dubrovačke ima lijepu priču. Katarina Miletić konavoka je s adresom u Župi Dubrovačkoj. Već godinama izrađuje uskrsne pome. No u tom poslu nije sama. Sudjeluje apsolutno cijela obitelj. Muž, kćeri, nepuća, roditelji, braća i mnogi drugi, da sada ne bi nekoga i zaboravili. Kad se palma ubere, krenemo u proizvodnju. Tad onda nastupa ludilo. Ja pletem. Tu mi dosta mi dođe pomoć moja nevjesta, bratova žena. Moje kćeri pletu križe, tako da mi to dosta olakšava, da mogu ih više isplest, ovo ono. U to vrijeme, znači, dok ja pletem, moja mama kuha, ona preuzme tu brigu, donese objed, ovo ono. I onda vam krene ono vezivanje maslina. To obično pođemo u primorje ubrati ili u muževe sestre, njezin suprug, on to donese isto iz primorja. Već godinama mama to plete, malo pomalo uz nju, nisam još naučila plest palmice, ali smo križe ja i sestra naučile i najviše smo tu za križe jer mami to oduzme vremena, a i za vezivanje ovih maslina. Situacija oko koronavirusa bila je svojevrsna motivacija za izradu još pomica. Prvi put u životu da sam čula da nećemo ići blagosoviti onu palmicu, da nema mise, da ono nekako mi je bilo ono jezivo uopće upustiti se prodavati to, ono nekako ne zna. I baš zato ih je odlučila besplatno dijeliti. Za sada je podijeljeno preko 300 komada. Za njen plemenit čin pročulo se uz pomoć raznih Facebook grupa vezanih uz Dubrovnik ili koronavirus. A koliko ovoj obitelji zapravo znače palmice i sama Cvjetnica, govori nam sljedeća priča. Zna se, svake godine ide Cvjetnica, već se ono u prvom mjesecu, čim prođe Božić, zapravo se priča ide Cvjetnica, treba ići brat palmu, kako ćemo, što ćemo, organiziramo se i to mi je zapravo počnemo plest već mjesec dana prije Cvjetnice i onda vezivamo ugreće. Trenutna situacija oko koronavirusa zatvorila nas je u kuće, promijenila način života i odnos s drugim ljudima, ali i naučila kako je sreća u životu u malim znacima pažnje i obiteljskom zajedništvu.
Evo i jedna vijest iz sporta. Košarkaški savez donio je odluku o prekidu svih natjecanja. Upravni odbor Hrvatskog košarkaškog saveza putem elektroničke sjednice donio je odluku o prekidu svih košarkaških natjecanja i završetku natjecateljske sezone. U ligama koje vodi Hrvatski košarkaški savez neće se proglasiti prvak, niti određivati poredak, a u idućoj sezoni u svakoj pojedinoj ligi nastupit će isti klubovi koji su nastupili i u ovoj sezoni. To znači da su košarkašice Raguze, barem u ovom trenutku, bez očekivane titule prvakinja Hrvatske. S druge strane, košarkašima Dubrovnika potvrđen je ostanak u prvoj Hrvatskoj košarkaškoj ligi. Ova se odluka djelomično može promijeniti ako okolnosti budu to dozvoljavale, ističu iz Hrvatskog košarkaškog saveza. Zbog aktualne krize sa koronavirusom, Hrvatska poštanska banka omogućit će svojim klijentima reguliranje svojih financijskih obaveza u idućim mjesecima. Više u poslovnim minutama. HPB je svojim klijentima koji više ne mogu redovito podmirivati financijske obveze zbog efekta pandemije omogućila produljenje roka otplate kreditnih zaduženja uz smanjenje mjesečnih anuiteta, moratori na otplatu glavnice kreditnih zaduženja uz mjesečno podmirivanje kamate, pri čemu se klijentima odobrava adekvatno produljenje ugovorenog roka otplate te moratori na otplatu ukupnog zaduženja s podmirenjem kamate po isteku. Ujedno banka poziva sve klijente koji mogu podmirivati svoje financijske obveze da to čine redovito bez apliciranja za mjere pomoći, budući da su namijenjene najteže pogođenim građanima. Uz to HPB ima i dodatne mjere pomoći, pa će limite po prešutnim prekoračenjima tekućih računa građana zadržati na istim iznosima i onim klijentima kojima bi prekoračenja istekla ili bila ukinuta u iduća 3 mjeseca. Nadalje, u iduća 3 mjeseca HPB će zaustaviti slanje opomena, kao i prestati obračunavati zateznu kamatu svim klijentima po kreditima od 1. travnja do 30. lipnja 2020. Više informacija o tome tko se i kako može prijaviti za mjere pomoći dostupno je na mrežnim stranicama Hrvatske poštanske banke. Svjetska zdravstvena organizacija protiv koronavirusa bori se i educiranjem javnosti. U borbi će im pomoći i jedna nova aplikacija. Viber i Svjetska zdravstvena organizacija najavili su novo partnerstvo putem kojega će se zajednički boriti protiv dezinformacija koje okružuju pandemiju COVID-19 i to uz pomoć globalnog interaktivnog višejezičnog chat buta. Misija buta je suprotstaviti se lažnim vijestima i lažnim informacijama o virusu koje već duže vrijeme kruže. On će ljudima pomagati pronaći točne i istinite zdravstvene informacije, a bit će dostupan na engleskom, arapskom i ruskom jeziku uz skori prijevod na preko 20 jezika. Sadržavat će najčešća pitanja i najnovije vijesti o pandemiji. Kategorija najnovije vijesti osvježavat će se relevantnim informacijama u stvarnom vremenu i podatke s web stranice Svjetske zdravstvene organizacije donositi izravno na dlan korisnika. Ostale kategorije uključuju prevencija, korištenje maske, putovanje i interaktivni kviz, zabluda ili činjenica, koji će testirati znanje korisnika o virusu. Gumbom doniranje korisnici će moći podržavati borbu protiv pandemije i to donacijom u Fond solidarnosti u borbi protiv COVID-19. Jutro smo se probudili uz snježne kulise grada, a kako nas vrijeme očekuje u idućim danima, pogledajte u vremenskoj prognozi. Danas je prevladavalo pretežno oblačno vrijeme uz povremenu slabu kišu, puše umjerena i jaka bura mjestimice s olujnim udarima koja prema kraju dana slabi. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 8 i 12 stupnjeva. Župa Dubrovačka i Gruda 7 stupnjeva. Cavtat 8 stupnjeva. Mokošica, Lapad i Gorica 9, Gruž 10 stupnjeva. Vid, Metković, Vela Luka i Ploče 11, Korčula 10, Mljeti Lastovo 9 stupnjeva.
Vrijeme sutra, sunčano uz prolaznu umjerenu naoblaku. U noći i ujutro na Jadranu će puhati slaba i umjerena bura, a potom jugozapadni i zapadni vjetar. Prema otvorenom moru sjeverozapadni. Najviša jutarnja temperatura zraka uglavnom od 2 do 7, a najviša dnevno između 9 i 14 stupnjeva. Prevladavat će sunčano, u petak i subotu povremeno uz umjerenu naoblaku. Petak vjetar većinom slab, u subotu će zapuhati umjerena i jaka bura. Najviša temperatura zraka posvuda u porastu. Biometeorološke prilike će biti povoljne u cijeloj zemlji. Jutro će biti hladno, pa upozorava se na adekvatnu zaštitu, osobito srčane i plućne bolesnike. Danju će sunčano vrijeme podržavati dobro opće stanje. Ne očekuju se tegobe ni kod meteoropata, ni kod kroničnih bolesnika. Dragi gledatelji, toliko u današnjim vijestima Libertas televizije. Ostanite i dalje uz naš program i naravno, ostanite doma. Hvala na pozornosti, lijep pozdrav i doviđenje.